U današnjem videu donosimo vam praktičan i siguran način kako se efikasno riješiti problema sa štakorima i miševima, bez potrebe za korištenjem otrova ili zamki. Ovo je samo informativan prikaz kako da se riješite štakora, a da li ćete to napraviti je isključivo vaša odluka. Naravno, nitko ne želi da nijedna životinja pati, stoga izaberite najbolje rješenje koje odgovara vašoj situaciji. U našim videima nijedna životinja nije i nikad neće biti ozlijeđena. Štakori su dobro poznati prenosioci različitih bolesti koje ozbiljno ugrožavaju ljudsko zdravlje. Njihova prisutnost u vašem okruženju može rezultirati širenjem bolesti kao što su salmoneloza i hantavirus među ljudima. Ove bolesti mogu imati ozbiljne posljedice, uključujući simptome poput povišene tjelesne temperature, povraćanja i proljeva. U težim slučajevima, mogu čak dovesti do fatalnih ishoda. Osim toga, štakori su i potencijalni uništavači imovine, što može prouzrokovati ozbiljnu materijalnu štetu. Ako ste prvi puta sa nama, svakako se pretplatite na naš kanal, kako biste vidjeli naše najnovije videe. Potpuno je besplatno. Hvala vam! Prvi sastojak su sjemenke sezama koje ćemo samljeti u mlincu. Štakori im ne mogu odoljeti. Umjesto sjemenki možete koristiti naribani ser ili naribanu čokoladu. Samljevene sjemenke stavite u posudu. Drugi sastojak je 1 žlica suhog kvaska. Zatim dodajte 1 žlicu pšeničnog brašna. I zadnji sastojak je 2 žlice cementa ili brzog građevinskog IPS-a. Miris žitarica će privući štakore, te će pojesti ovu mješavinu koja će se stvrdnuti u njihovom želucu, te će uginuti. Ovaj pristup predstavlja efikasniju i humaniju opciju u odnosu na primjenu lijepljivih zamki ili kemijskih otrova, koji djeluju sporije i često uzrokuju još veću patnju. Bitno je napomenuti da ovu smjesu treba pažljivo koristiti, te izbjegavati kontakt s vodom i kišom, jer će vlaga uzrokovati gubitak njezine efikasnosti. Preporučujemo upotrebu ove tehnike na otvorenom prostoru, kako biste izbjegli mogućnost da mrtav štakor ostane skriven unutar kuće. Postavite ovu smjesu pored rupe gdje se skrivaju štakori i stavite malo vode, jer kada se štakor najede ove smjese i popije vodu, smjesa će brže djelovati. Dragi prijatelji, napišite nam odakle nas gledate i kako se vi rješavate miševa i štakora. Hvala vam! Pozdrav!